Ovo je daleko više pitanje za savjet ministara, ali ono što očekujemo jeste da dobavljači iz Bosne i Hercegovine budu tretirani na isti način kao i drugi dobavljači i vjerujem da je to jedno potpuno normalno očekivanje. Nama je cilj, mi bi željeli, da bez obzira koji od oblika sanacije stanja bude primijenjen, Agrokor ostane kao snažan subjekt, jer to je onda garancija i ostalima da mogu normalno da nastave da funkcionišu. Pa evo, mi smo razgovarali i sinoć i danas sa predsjedateljem Vijeća ministara. Dakle, zakon koji donosimo odnosi se prije svega na Hrvatsku, na one kompanije koje imaju svoje sjedište u Republici Hrvatskoj, a zainteresirani smo da se ta stabilnost i restrukturiranje naravno osjeti u pozitivnom pogledu i u drugim zemljama gdje je kompanija aktivna. Prema tome, riječ je o jednom cjelovitom rješenju i zato kažem, napor koji smo učinili sa prijedlogom zakona ima za cilj postizanje i ostvarenje onoga općeg cilja koji je za dobrobit hrvatskog gospodarstva i svih dionika, to uključuje dobavljače, njihove dobavljače, ljude koji od toga žive, dakle taj lanac je poprilično dug i zato nam je u interesu da se situacija što prije konsolidira, stabilizira, da dođe do svježe likvidnosti, restrukturiranja i održivosti kompanije. Ono što je važno je, dakle, dijalog koji vodimo sa hrvatske strane uključuje sve zainteresirane, sve što može pomoći gospodarskoj stabilnosti i održivosti kompanije, onda i gospodarstava ne samo Hrvatskoj, nego i onih drugih gdje je kompanija prisutna, to su praktički sve zemlje jugoistoka Europe. Ono što može pomoći, mi to naravno podržavamo. Cilj je hrvatske vlade osigurati gospodarsku i financijsku stabilnost zemlje. Zbog toga smo i pokrenuli inicijativu za usvajanje ovoga posebnog zakona koji govori o izvanrednoj upravi u trgovačkim društvima od sistemskog značaja. Mislim da je ta činjenica na svojevrstan način i ubrzala procese potencijalnog dogovora između vlasnika, uprave, vjerovnika, dakle prije svega kreditora Agrokora, ali i dobavljača. Nama je u interesu svako rješenje koje će biti održivo na način da uzme u obzir interese svih dionika tog procesa i naravno zaposlenika. Ono što je važno, da ukoliko se na slobodnom tržištu, slobodnim dogovorom, autonomijom strana, kako mogu tako reći, pronađe rješenje koje je dobro, vlada će ga naravno podržati. Ukoliko dođe do situacije u kojoj se trebaju primijeniti odredbe zakona koje ćemo, uvjeren sam, usvojiti ovoga tjedna, mi smo spremni preuzeti odgovornost i pomoći daljem procesu restrukturiranja i održivosti koncerna. Jedan proces razgovora koji vode i kompanija, i banke, i dobavljači. Oni imaju međusobne poslovne odnose, imaju određene ideje kako da proces riješe. Mi ćemo ga pratiti i zainteresirani smo da svaki dogovor koji postignu bude na dobrobit svih dionika i hrvatskog gospodarstva. Uprava Borova u kontaktu je sa Ministarstvom financija, vode se razgovor i tražit ćemo rješenje koje je bilo i zakonito i primjereno da se u ovom trenutku pronaći načine kako da se pomogne Borovu, prije svega zaposlenicima, ali isto tako jednom održivom planu kvalitetnog poslovanja kompanije. To je važno, osobito za Vukovar, koji, kao što znate, ima u Hrvatskoj i posebno značenje, a vlada mu daje i posebnu pozornost. To smo učinili i prigodom održavanja sjednice vlade i želimo da ovaj mandat iskoristimo i za gospodarski razvoj Vukovara i cijele Vukovarske srednjske županije.